Sutomore je biser barske rivijere, kojem u prethodnom periodu nije posvećivana dovoljna pažnja i nije dovoljno ulagano. Jedan od najboljih primjera te nedovoljne pažnje je naše šetalište. Dugo smo čekali na njega, dobro zamišljeno, ali loše realizovano. Zbog toga ćemo uraditi sve kako bi se što prije završilo uređenje cijelog šetališta i trga i stavljeno na upotrebu svima nama. Kroz istoriju Sutomore i okolina su prepoznati kao strateški važno mjesto, o čemu svjedoče tvrđave Tabija i Hajnehaj. Umjesto da budu turistička atrakcija, one su zapuštene. Zbog toga ćemo uraditi projekat njihove obnove i tako unaprijediti turističku ponudu. Sutomore mora dobiti adekvatne sportske i zabavne sadržaje za naše najmlađe. Obećavamo da ćemo u prvoj godini mandata izgraditi makar jedno igralište. Da bismo uradili sve što smo planirali, moramo osnovati sekretarijat za turizam u Baru, ali vratiti planove nižeg reda iz Podgorice lokalnoj upravi na odlučivanje. Bar i Sutomore mora voditi neko koje je svojim prethodnim radom pokazao da ima domaćinski odnos. Stoga pozivam sve moje sugrađane da 23. oktobra iskoriste svoje biračko pravo i da izađu na izbore i da zaokruže broj 3 listu Radomir Novaković-Cakan, Biram Bar.